Cijeli region, cijeli svijet, svaki normalan čovjek žali žrtve tragedije koja se desila u Novom Sadu. Svaki normalan čovjek koji ima imalo mozga, imalo srca. Jedino sljedbenici vožda, najmlađeg diktatora na svijetu, najmodernijeg diktatora na svijetu, Vučka, oni žale njega. Šta će sad biti s njim? Kako će on to sve podnijeti? Će li se kao nasekirat? Boje se da mu se ne bi na neki način urušila vlast. Znači njima je važniji on nego onih 14 ljudi koje je poklopila ona betonska ploča upravo zbog njega. A evo, dragi moji sljedbenici vožda, da ja vama objasnim kako upravo zbog njega. Zašto je baš on kriv za tu nesreću koja se desila? Iako ćete vi sada gledati da se optuži bilo ko drugi, vama će biti drago da bude bilo ko drugi kriv, a ne on. A ja ću vam dokazati da je upravo on najkrivlji za tu nesreću. Kada je prošle godine dolazio drugi poslije njega najveći evropski diktator, Orban, kojeg vi također volite. Volite ga zato što on stalno govori kako treba zabraniti dolazak muslimana u Europu, iako on nema pojma ni šta su muslimani, ni šta su kršćani. On niti ide u džamiju, niti ide u crkvu. Vama je bitno da on mrzi muslimane i vi ga volite. Drugi poslije vašeg Vučića, znači drugi najveći diktator u Europi, dolazi u Novi Sad i oni su se iskrcali na tu željezničku stanicu, prohodali. Vučić je doveo stotine, desetine autobusa iz cijele bivše Jugoslavije da mu aplaudiraju, njemu i Orban. Znači, svi su došli tu, svi ti autobusi su morali biti plaćani, svi ti, te ovce, to nisu ljudi, znači te ovce, ti sendvičari, to nisu ljudi, to možeš nazvati sad kako sam ne možeš ljudima. Svi su morali biti plaćeni, svi su morali dobiti jelo i piće. Sve je to koštalo, sve je to vožd morao platiti iz državne kase. Zato vožd nije imao para da plati firmu koja će napraviti taj željeznički kolodvor, tu željezničku stanicu, onako kako treba po propisima. Zašto? Zato što je morao davati pare na druga mjesta. I još tu još malo korupcije, malo pola ovo, pola ono. Na kraju se je napravilo najjeftinije, nekvalitetno, nesigurno i sada je 14 ljudi izgubilo živote. I vi, umjesto da žalite za tim ljudima kao cijeli normalan svijet, vama žao vožda, diktatora, Šešeljevog isprtka, čovjeka koji je 90-ih, dok su ljudi ginuli, stan sebi obezbijedio, onako na crno unosio namještaj. I onda išao u Hrvatsku tamo i ljude ložio da ratuju jedni protiv drugih. Pa je poslije dolazio u Sarajevo da malo puca dole po Bošnjacima po Sarajevu. I vi ga hvalite i vama ga žao. E ako vam ga je žao, da Bog da i vi završili gdje će on, ako Bog da, uskoro završiti.